Formiranje vlasti u federaciji je i službeno postalo, pa možemo reći, rat. Jer da, tim vojničkim riječima je general Lendo, jedan od troju u predsjedništvu federacije, a u stvari glavni, jer ima presudan glas, najavio svoje poteze. On je general i nema predaje kapitulacije, citiram. I one sve generale i predsjednike iz prošlog rata, sve koji su se kleli u pobjedu konačno i bitku do kraja, ipak je zaustavio jedan diplomata, tada je to bio Holbrook. Sada je jasno da od svih onih mogućih scenarija 5, 6, 7, 8, sada je samo jedan praktičan izvodljiv. Dakle, diplomata Schmidt može zaustaviti generala Lendo, ma što to značilo. No, hoće li, smije li, ima li smisla, da li će. Čudno je čak i smiješno da je Oher uložio toliko truda da napravi izborni program koji zaista, vidljivo je, ide na ruku HDZ-u, a da nije ni pretpostavio mogućnost da se Oherov izborni zakon može okrenuti protiv Ohera. Federacija Bosne i Hercegovine dobila je rukovodstvo, ali ne i predsjednika. Drugi dan i drugi pokušaj. Lidija Bradara i Igor Stojanović došli na sastanak. Refik Lendo ponovo se nije pojavio. Pozvali smo ga zajedno na telefon. Gospodin Lendo nas je obavijestio da nije u mogućnosti da nas obavijesti o terminu sastanka prije 14 sati. Ne postoje propisane procedure, tko saziva taj sastanak. Ovako, na ovaj način, bilo ko od nas troje može razvlačiti taj rok oko izbora predsjednika u nedogled, dvije, tri, pa i cijeli mandat, što je možda nekim strankama i u interesu. Ukoliko ne bude dogovora, opet moramo izvijestiti zastupnički dom da se nismo dogovorili i onda bi se vratili na zastupnički dom i zastupnički dom bi odredio tko je predsjednik, a tko potpredsjednici federacije i time bi ta priča bila završena. Vjerovatno strukture SDA žele da produže i da gospodin Fadl Novalić ostane još u vladi određeni period. Mi očekujemo da ova blokada prestane. Mi ovo već možemo sada nazvati blokadom. Hoćemo da krenemo, da radimo, da građani, da na kraju krajeva i za ono zašto se gospodin Lendo borio. SDA ga stalno predstavlja kao čovjeka koji je bio borac armije Bosne i Hercegovine. Dakle, ako se čovjek istinski borio za državu, onda trebao da dođe da pomogne da se formira vlada. Tek kada su Bradara i Stojanović otišli, došao je Lendo, ozvaničio blokadu i kazao kako je poslao dva pisma. Jedno pismo sa prijedlogom, molim vas, ja ponavljam, sa prijedlogom mojim kolegama, gospođi Lidiji, gospodinu Igoru, gdje sam uputio pismo sa prijedlogom održavanja zajedničkog sastanka u današnji dan, u petak, u 10 sati, ovdje u ovoj kući u parlamentu Bosne i Hercegovine. Drugo pismo, molba, gdje sam napisao i poslao molbu predsjedniku Izetbegoviću, predsjedniku Nikšiću SDP-a i gospodinu Čoviću iz HDZ-a, molbu da se do petka oni politički dogovore i nama olakšaju kako i na koji način odrediti predsjednika i podpredsjednika Federacije Bosne i Hercegovine. Da bi mi mogli odrediti predsjednika i podpredsjednike Federacije, moramo znati ko će biti premijer. Prema tome nema uspostave nikakve blokade. Ove tri partije se moraju dogovoriti. Ne može bez stranke demokratske akcije gospodina Izetbegovića. Onda nema rukovodstva Federacije. Stranka demokratske akcije je neizbježna u tom dijelu. Ja kao predstavnik Bošnjaka sam neizostavan u biranju predsjednika i podpredsjednika. I bez mene nema predsjednika i nema potpredsjednika kao što nema vlade. Ne, ne blokiram. Ja upravo hoću da odblokiram te procese. Tek se sad može razmišljati i dogovarati o većinama. I u jednom domu i u drugom. Bez ove tri partije nema većini. Pa tako je, Stranka demokratske akcije je pobjednik, pobogu brate. Ona je prva na cilju. Da li je neko volio ili ne volio sa Strankom demokratske akcije, nema krčme. Ako se oni dogovore da mandatara daje Stranka demokratske akcije, onda svakako predsjednik federacije može biti gospođa Lidija ili gospodin Igor. Nema zelenog svjetla bez SDA. Vi znate da sam ja vojni general, nema da ja kapituliram. Kako i na koji način? Ja, pobogu, brate, toliko glasača i da ja nešto dajem. Lendine riječi da je general i da nema kapitulacije posebno su dirnule Fadila Novalića, pa je objavio Lendinu sliku uz citat Miroslava Krleže. Da SDA preko Lende pokušava sačuvati Novalićevu vladu u tehničkom mandatu, mišljenja je i Mirsad Čamđić iz naše stranke. U politici Bosne i Hercegovine je nepoznato bilo da neko toliko grčevito želi da ostane na vlasti, izjavio je Čamđić. SDP-ovi
Stefan Čengić tvrdi da se konstitutivna sjednica Doma naroda mogla održati nakon roka od 30 dana, čime bi se prag sa 11 delegata spustio na 7, ali da je ta šansa propuštena i da smo sada u milosti Lende i Šmita.